Blagdan duha Svetoga patronje župe i samostana u Fojnici. Svake godine na duhove taj srednjobosanski gradić posete vjernici i hodočasnice iz okolnih Fojnici župa. Tako je bilo i ove godine, ispunili su samostansko dvorište gdje je slavljeno središnje misno slavlje gdje je sve okupljene na početku mise pozdravio fojnički gvardijan i župnik Fra Miro Relota. Koliko sam uspio vidjeti, pored naših vjernika došli su vjernici iz Sutjetina župa, Babrdo, Lepenica, Kreševo, Sutjeska, Selja, Gromlja, Deževce, Bresovsko, Buševo, Čabugovne, Uskopke, Kaka i Brezno. Ima, vidio sam i župljana iz Sarajeva, iz Novoga Sarajeva, iz župe Briješće Sarajeva, sigurno iz drugih župa, iz Viteza, iz Novoga Travnika, Vile, Vile ima stešta. Mnogi su došli i pješice, lijepo je vidjeti vas u narodnim nošnjama. Izražavam dobrošlošeću i braći svećenicima, častnim sestrama, bogoslovnim postulantima, svinjštarcima. Posebno pozdravljam i zahvaljujem našem dragi Franješu, koji se rado odazvao da predvodi ovo misno slavlje. Središnje misno slavlje predvodio je gvardijan samostana u Gučoj Gori Fra Drago Pranješ. On je u svojoj propovjedi naglasio važnost molitve Duhu Svetom. Duhovi su svetkovina kad je rođena ili kad je nastala zajednica crkve, zajednica kršćana. Evo svim kršćanima i onima koji su krštenjem urasli u zajedništvo crkve, čestitam danas rođendan kao što čestitam svim fojničanima patron župe. Svima nama je poznato da mi zapravo živimo od duha Božjega koji nosi svijet i koji drži zapravo svijet i koji svijet vodi k novom, onome što je Isus zacrtao u svom programu kao kraljevstvo Božje. E na tom putu nas vodi i nosi Duh Sveti, zato se danas sabiremo ovdje, častimo Duha Svetoga i molimo za njegove darove. Ako ikad danas nam treba dar Duha Svetoga, i mudrosti nam treba, i razuma, i savjeta, i jakosti, i znanja, i pobožnosti, i Božjeg straha, da bismo mogli živjeti kao ljudi i da bismo mogli ovaj svijet zapravo preobraziti na sliku Kristovu, da bude jedinstvo i da svijet krene putem Božjim, odnosno na put Božji da krene. Druženje vjernika nastavljeno je i nakon svete mise. Ovo nam je drugi put da smo tu u Fojnici. Bili smo prije 2 godine sa crkvom Gospela zdravlja u Splitu i oduševljeni smo. Predivno nam je. Došao sam iz Zagreba sa suprugom Lucijom ovdje u Fojnicu za svjetove duha i jako nam je ovdje lijepo i ugodno. Dolazimo skoro svake godine, tako da preporučam i drugima koji imaju vremena kad su sveti duhovi da dođu u našu Fojnicu, jer to je nešto posebno ovako na ovom velikom brijegu ovdje sa pregledom cijele Fojnice i okoline. Zato kažem opet, lijepo je i uvijek ću dolaziti dok me zdravlje služi.